Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetno zadovoljstvo mi je večeras po prvi puta u našoj emisiji u ovoj godini pozdraviti mog starog prijatelja, bivšeg saborskog zastupnika koji se izgleda vraća, uglednog kirurga, bio je i vojni kirurg, u studentskim danima HOS-ovac. U studiju Bujice u Zagrebu je dr. Dražen Đurović. Gospodine Đuroviću, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Idemo odmah na naš uvodni prilog. Najavili smo to već na kraju prošle emisije kroz onu fascinantnu potporu koju su HOS-ovci dobili od Torcide u Dubrovniku, koju su dobili od Bad Blue Boysa na zagrebačkom Sljemenu. Međutim, izdogađalo se još toga. Nije samo HOS dobio potporu, primjerice i naših navijača. Dobio je potporu i Zoran Milanović koji je uvrijedio HOS. Potporu mu je dao ni manje ni više nego apsolutni gospodar takozvane Republike Srpske, notornik Milorad Dodik. Zbog onoga što je izgovorio protiv heroja HOS-a, 11-torice sa ploče u Jasenovcu, Milanovića izgleda čeka bojkot tijekom proslave 25. obljetnice akcije Bljesak u Okučanima i tijekom komemoracije u Borovu selu. Ne znamo točno, jer različite braniteljske udruge i pojedinci na razne načine govore o bojkotu. Najvjerojatnije će Milanoviću, ako dođe osobno, ili njegovom izaslaniku, hrvatski ratni veterani, stradalnici, majke poginulih, okrenuti leđa. Neki će bojkotirati cijele proslave. Treći će doći na ta mjesta izvan protokola u vrijeme kada tamo neće biti Zorana Milanovića. U svakom slučaju biti će vrlo zanimljivo. Naše kamere bit će tamo i pratit ćemo sve to skupa. A u uvodnom prilogu, osim pohvala na račun Milanovića, koje je Milorad Dodik izgovorio u Donjoj Gradini tijekom druge po redu korona komemoracije za žrtve Jasenovca, zapravo izgovori on i mnogo gore stvari, između ostalog čovjeka koji je osnovao Jugoslavensku akademiju, biskupa Josipa Juraja Strossmayera, praktički nazvao ustašom, a u svakom slučaju učiteljem fašista, tako je rekao Dodik, koji je naravno ponovio brojke o 500.000 stradalih Srba u Jasenovcu. Nitko iz Zagreba na to reagirao nije. O Čoviću ekipi neću ni govoriti. Pogledajte uvodni prilog. To treba maknuti. Bacit negdje. To nije, to nema veze sa domovinskim ratom. I dok je jasenovačka izjava SDP-ovog predsjednika Republike Zorana Milanovića zgrozila najveći dio hrvatske nacije, Milorad Dodik, apsolutni gospodar takozvane Republike Srpske, javno mu je zahvalio tijekom druge korona komemoracije u Donjoj Gradini prošle nedjelje. Ovdje moram javno da zahvalim predsjedniku Hrvatske koji je upravo na obilježavajući Jasenovac rekao da to mora da bude sklonjeno. Dodikov govor bio je poprilično kontroverzan i bizaran, pa je čak i osnivača Jugoslavenske akademije biskupa Josipa Jurija Strossmayera optužio da je Hrvate podučavao fašizmu. To je bila zvanična državna politika takozvane nezavisne države Hrvatske koja je na bazi onoga što ih je učio Strossmayer i mnogi drugi promovisano jednu ideju fašizma. Dodik je i ove godine ponovio kako je u Jasenovcu ubijeno čak 500.000 Srba. Ovdje piše 500.000. I nema diskusije o tome. Opisao je nevjerojatno strašne i bizarne načine na koje su, po njegovim riječima, u Jasenovcu ubijana srpska deca. Zabava ustašama bila da malo dijete baci u visi, dočekaju ga na bajonetu. Ili da se klade. Šta trudnica koja upravo stiže u logor nosi, da li muško ili žensko, pa da bi se opklada dovela do kraja, onda su morali da je raspore i da vide. Dodik je ponudio i originalan odgovor na pitanje gdje su nestala tijela 500.000 ubijenih Srba. Možda je neko ih htio da sahrani jedan broj manji ovdje ljudi, a one druge baci u Savu ili živi kreć. I taj se ne mogu nikada prebrojati. Ni pad ustaškog režima, po riječima Milorada Dodika, nije bio dovoljan da Hrvati odustanu od istrebljenja Srba. Ni raspad ustaškog države ni sistema nije bio dovoljan da on odustanu od ubijanja Srba.
ustaške ideje, upozorio je, žive i danas. Opet se metastaziraju razne ustaške i druge ideje na ovim prostorima. Opet vidimo one koji još uvijek ne guraju tu mitologiju, ali guraju ideje. Milorad Dodik u Gradini je mito Jasenovcu doveo u kontekst pretvaranja takozvane Republike Srpske u državu, a neizravno je poticao i hrvatske Srbe na obnovu takozvane SAO krajine. Mi smo u istoriji naučili da samo tamo gdje Srbi imaju državu mogu da imaju slobodu i da izbjegnu stradanje. Dodiku ipak najviše smeta HOS-ova ploča u Jasenovcu. Prije nekoliko godina istaknuta je ustaška tabla koja je pozivala na ponovno ubijanje. I dok se Zoranu Milanoviću otvoreno zahvalio na potpori, druge hrvatske dužnosnike nije spominjao. I više nego znakovita šutnja Andreja Plenkovića na Dodikove riječi, ali i izostanak bilo kakve službene reakcije Zagreba. Dodikov najveći saveznik, notorni Dragan Čović, šef Plenkovićeve sestrinske stranke HDZ-a BiH, također mudro šuti. Svoj glas protiv novog vala progona HOS-a i velikosrpskih laži digli su jedino hrvatski branitelji i građani Zagreba, koji su ovog ponedjeljka u Jelkovcu spontano zapalili svijeće i pomolili se u čast palih heroja. Poručili bi svima u cijeloj Hrvatskoj da u svakom kvartu, u svakom gradu u kojem je bilo HOS-ovaca, da također zapale svijeće i sjete se naših poginulih pripadnika. Paljenje svijeća i molitva za sve pale HOS-ovce nastavit će se i u sljedeći ponedjeljak na Zagrebačkoj kustošiji. A među braniteljima su sve glasniji pozivi na bojkot Zorana Milanovića tijekom proslave 25. obljetnice akcije Bljesak u Okučanima i komemoracije za 12-oricu masakriranih hrvatskih redarstvenika u Borovu selu. Oni su branili domovinu u kojoj sad slučajni predsjednik sjedi, koji nije želio ovu domovinu, kao što pljuje po HOS-u, tako pljuje i po ovom narodu. Navodno će u znak potpore HOS-u brojni časnici i ratni veterani okrenuti leđa Milanoviću ili njegovu izaslaniku, ili će Okučani i Borovo selo posjetiti izvan službenog protokola. Svi će stati uz nas i nema micanja ploča. I vodeće hrvatske navijačke skupine Bad Blue Boys i Torcida podržali su HOS i na simboličan način pokazali što misle o Milanovićevoj sramotnoj izjavi. Doktore Đuroviću, prvo pitanje za vas kao HOS-ovca iz studentskih dana. Studij medicine, priključili ste se HOS-ovcima. Zašto? Što je to tada za vas značilo? Vi ste doktor, kirurg. Danas bili ste i saborski zastupnik. Zašto vas je privukao HOS? Tad sam bio student medicine i bio sam član HSP-a. S druge pak strane, teško se vraćati u te povijesne okolnosti, međutim nisam služio nikad vojni rok, pa mi nisu htjeli ni primiti u nijednu postrojbu Hrvatske vojske. Iako sam se javljao dragovoljno u onu postrojbu u Novom Zagrebu. Dakle, čudno je to bilo neko vrijeme, teško se sada vraćati u njega i teško interpretirati, trebalo bi jedno puno duže vrijeme da se stvari interpretiraju, tako da sam zapravo bio u HOS-u kao član HSP-a. Međutim, bio sam se ja javio, kao što kažem ponovo, i dragovoljno u, to je ne znam koja je to bila točno brigada u Novom Zagrebu, međutim nisu mi htjeli primiti. Kao oni mnogi koji su koliko se našli godine? U HOS-u. 21. A što vas je motiviralo? Ovo je jedan tehnički razlog, ali... Da, ovo je tehnički. Pa gledajte, motiv je naprosto domoljublje. Treba li vam veći motiv 1991. godine nego da živite u Hrvatskoj, vidite da je država napadnuta, da vi tu državu želite, da bi htjela da ta država postoji, a da je ta država napadnuta. Koji vam više motiv treba u životu? Okej, međutim, aktualni... Osjećao sam, to je taj bio povijesni trenutak. Mi, kako prolaze desetljeća, sve više vidimo koliko je to zapravo bilo povijesno vrijeme. Naravno, u tom trenutku čovjek ga nije mogao baš toliko spoznati da je to toliko povijesno, da sam bio mlad. Ali sam osjećao da je to taj trenutak, te naše generacije, kad mi moramo nešto učiniti. I to je bio taj trenutak. Međutim, aktualni predsjednik od vas je bio stariji tada. Aktualni premijer od vas je bio tada stariji. Oni nisu na taj način gledali na taj, kao što vi kažete, povijesni trenutak. Više puta sam napisao, rekao i u jednom serijalu, izrekao da je to bio rat koji vodila hrvatska sirotinja. I to sad mogu ponoviti. Mi smo vidjeli u Zagrebu u ljeto, jesen i zimu 1991. godine
da je gotovo sve ono što je bilo iz mučnih obitelji, posebno iz ovih komunističkih, direktorskih, dužnosničkih i slično, da je to u pravilu na ovaj ili na onaj način bilo sklonjeno od sudjelovanja u Domovinskom ratu. Tako su i djeca bivših komunističkih vlastodržaca, u koje svakako spadao i Milanović i Plenković, bili sklonjeni od tog rata. Na ovaj i na onaj način tako je bilo i sa mnogim, usudio bi se sa tisućama drugih. Ono što mi znamo u gradu Zagrebu da koliko je tisuća mladih ljudi u tom trenutku se zapravo su ih roditelji zaputili lagano prema klanu. Mislim, to je jedno vrijeme koje je davno iza nas i posljedica je toga zapravo da mi svih ovih 30 godina na čelu ove države nemamo ljude koji su zapravo sudjelovali u Domovinskom ratu. Nemamo ih, niti ih možemo imati, zato što je ta jedna cijela generacija koja je preuzela od 90. do danas upravljanje ovom državom, zapravo tih 90. bila sklonjena. Pa naravno da onda oni sad su ih pozicioniraju da preuzimaju državu, ali naravno da 90. nisu mogli sudjelovati u Domovinskom ratu kad su ih roditelji lijepo pospremili na sigurno. Međutim, oni će vam reći da imaju eto, zamjenika predsjednika partije generala Medveda, reći da imaju ministra Krstičevića. Jesu li oni po ovome što vi kažete zapravo smokvin list Andreja Plenkovića? Jesu. Jesu. Oni, naravno da ćete vi uvijek naći. Oni nisu, ni Medved, ni Krstičević nisu ljudi koji vode ovu državu. To su ljudi koji su kotačići u mehanizmu. Dakle, ovu državu vodi, u ovom trenutku vodi Andrej Plenković, to je evidentno kao predsjednik vlade. Njegova desna ruka je Davor Božinović, a nije Tomo Medved, mislim. Dakle, vidi se tko ovu državu vodi. Osim njega, Božinović, Jandroković, to je zapravo skupina koja u ovom trenutku ovom državom upravlja. A Tomo Medved i ministar obrane imaju vrlo malu ulogu u odlučivanju o bilo kojoj. I vjerojatno postoji još jedna skupina iza zapravo koja odlučuje. Teško. Koja je iza? Pa ne, ja ne znam tko je iza, ali pretpostavljam da on ima neki još krug svojih suradnika, ali koji sada nisu izravno uvidljivi. Recite mi, gospodine Đurović, kako ste vi doživjeli ovu izjavu Zorana Milanovića da ploču 11-orice palih heroja treba negdje baciti? Pa ja mislim, u prvi mah me iznenadio i zapravo zaprepastio. Mislim, to je jedna ružna, to je u prvom redu ružna i nepristojna izjava bilo koga, a ne od hrvatskog predsjednika. Onda kad sam malo razmislio zapravo o toj izjavi i malo iz političke strane pogledao, došao sam do zaključka da se vrlo vjerojatno zapravo radi o jednom kvalitetnom spinu koji je, pretpostavljam, i koordiniran sa njegovim političkim suradnikom u ovom trenutku Andrejem Plenkovićem, gdje će oni zapravo poentirati jedan i drugi u toj situaciji i od tog ponovnog zapravo otvaranje teme. Oni ničim izazvani zapravo ponovo antagoniziraju hrvatsko društvo. Nitko ih nije pitao, nitko ih nije izazivao. Dakle, oni su ti koji stalno otvaraju temu ili mi ili oni. U ovom trenutku oba dvojica će profitirati. Zanimljiva je tu ta situacija. Milanović je, čini mi se, dan ili dva ranije bio u Karlovcu. Imao je određene kritike, čak neloše kritike ove korona situacije, da je tako nazovem. To mainstream mediji su vrlo slamežljivo ili nikako prikazali. Međutim, čim je progovorio ovo Jasenovcu, to je odmah, da, kao što smo i primijetili, bila vijest. I onda će optuživati ljude poput vas da vi vraćate Hrvatsku na raspravu takozvano o partizanima i ustašama, a zapravo vidimo da su oni ti koji vraćaju Hrvatsku na te rasprave. Što je 11 poginulih dragovoljaca HOS-a poginulih u Jasenovcu ima veze sa partizanima i ustašama i ploča koja se odnosi na njih? Može imati samo u glavi Zorana Milanovića i sličnih koji na taj način, ja ne znam kako uopće ti ljudi kako ti ljudi povezuju zapravo nepovezivo. Kako ste doživjeli potporu Milorada Dodika koju smo vidjeli? Druge televizije baš se i nisu pretrgle pokazati sve ono što je Dodik zapravo govorio Zoranu Milanoviću. Ovo što ste vi sada prikazali je stvarno toliko žalosno za čut. Tako, zapravo jezivo je. Ovo je jezivo za čut. Nažalost, sva tri naroda u Bosni i Hercegovini imaju tu nesreću da ih vode takvi
ljudi kao što ih vode. I Bošnjaci, i Hrvati, i Srbi imaju zaista ono najlošijeg što se moglo probrat, to se probralo na čelu ta tri naroda. A kad je riječ o vizi Milorad Dodiga, ona je zapravo na tragu tih stalno jednih te istih velikopsrpskih mitova o Jasenovcu. Mislim, s druge strane, imate memorijalni centar, tamo imate 83.000 ljudi popisanih imenima i prezimenima, iako za koji mnogi znanstvenici su dokazali da vjerojatno ni ta imena ne stoje. Pa neka on doda još tih 400 i nešto tisuća ljudi imenom i prezimenom za koje on misli da bi trebali spadati. Mislim, ja nisam povjesničar, time se ne bavim, ali potpuno je jasno da ti mitovi, te gluposti koje on tamo navodi nemaju veze sa zdravim mozgom. Zna i on to, međutim podhranjuje te mitove ili za podhranjivanja mitova zapravo manipulira narodom i upravlja tom Republikom Srpskom. Tako zvano. Eto, sam Đurović kaže da nije povjesničar, ali imamo na telefonskoj liniji u Radencima, zbog ove korona situacije, inače bi došao do Zagreba, istraživača i publicista Romana Leljaka. Osim toga, Leljak je župan Radenaca. Gospodine Leljak, dugo vas nismo ni čuli ni vidjeli, ljudi su me zvali, htjeli su da barem kratko prokomentirate ove Dodikove izjave i ovu Milanovićevu izjavu. Dobra vam večer, kako je u Sloveniji? Evo, dobro večer, drago mi je da se čujemo. Evo, nekako smo odvojeni u državama, ja u Sloveniji, vi u Hrvatskoj. Da čekam, evo, ja se nadam za 5-20 dana ću doći u Zagreb, da malo prošetam Zagrebom. Za sada smo odvojeni u državama, ali je dobro. Evo, u mom gradu, u Gradencima, nema koronavirusa, nema jedan slučaj, to je dobro. Ali nije dobro to što se dešava na u Hrvatskoj i pre neki dan istinski me je zabolelo, u srcu me je zabolelo kad sam čuo izjavu predsjednika Milanovića o tome šta treba napraviti sa pločom. Mene je strah takvih. Gospodine Leljak, da. Evo prije nego što krenemo razgovarati o tome, u Sloveniji se ipak lakše diše otkad je premijer ponovo postao gospodin Janez Janša, a i sami ste rekli vrlo zanimljiv podatak. Vi ste, osim što ste vodeći istraživač komunističkih zločina, i župan Radenaca općine u Sloveniji koja nema ni jednog oboljelog jer ste na vrijeme krenuli s mjerama, je li tako? Da, ja sam veoma rano krenuo sa mjerama. Neke sam preduzeo i prije nego što je preuzela sama vlada Republike Slovenije i pokazalo se dobrim. Evo, mi smo jedna od 20 općina u Sloveniji koji nemamo koronavirusa i to me veseli i daje neku sigurnost življenja u našoj općini. I kako se sad svaki dan sve više slobode imamo, u ponedjeljak otvaramo gostionice i tako dalje. Mislim da se približava dan kad ćemo ipak malo slobodnije disati, da će nam biti svima lakše. Ajmo mi na ovu našu temu. Čuli smo se jučer, uzrujali ste se kao Slovenac na laži koje su izgovorene na komemoraciji u Donjoj Gradini. Dodik spominje 500.000 ubijenih Srba. Čak je i Josipa Juraja Strossmayera nazvao učiteljem, citiram, fašista. Dajte mi to, prokomentirajte. Meni je stvarno žao. Ajde, reći kao Slovenca i kao Hrvatu, jer su i roditelji Hrvati. To što sam čuo, stvarno je zaboljena ta izjava. Boli me zato što Milanović kao predsjednik, jer mi znamo da je politika ta koja je stvarala povijest kroz samu povijest. Komunistička vlast je ta koja je rukovodila povjesničari i pisali su tu povijest, a znamo da su pisali lažnu povijest koja je daleko od toga istina. To se sada mi na srpskoj strani Dodik to što je govorio. Te nebuloze koje stvarno nemaju nikakvih realnih podloga u događajima koji su se zbili na tom području 1941. do 1945. godine. Evo, ja sam sa gospodinom Marjačićem u
3-4 dana sudjelovao, sada smo napravili jedan opširni članak o tome šta se stvarno dešavalo sa djecom i da li uopšte postoji mogućnost da je jedno dijete bačeno u Savu. Naime, od 10. svibnja 1945. godine pa do sve do kraja srpnja 1945. godine, svakog dana na ušću u Beogradu, na ušću Save i Dunana u Beogradu, izvađeno je najmanje 10-30 tijela mesečnika koji su plivali rijekom iz pravca Slovenije, Zagreba do samog ušća. Ja sam si uzeo vrijeme i gdje je bilo to moguće, pregledao sam kompletan Medićev arhiv. Od 1941. do 1945. godine, do samog travnja. Sve novine u Srbiji. Ni jedno jedino tijelo nije došlo do ušća u Beogradu za vrijeme Drugog svjetskog rata. Da li je Sava tekla za vrijeme rata drugačije nego u svibnju 1945. godine? Evo, objavili smo u zadnjem broju tjednika i slike iz Osijeka, gdje vidite da su 17. svibnja bila tijela u Rijeci, u Savi i da je to ozna novinara tada pisao da se radi u žrtvama Ustaša i tako. Gospodin Leljak, to je dakle u novom broju Hrvatskog tjednika, vidjet ćemo nešto kasnije tu najavu. Dakle, mnogo je u Jasenovcu stradalo ljudi Hrvata nakon 45. pa sve tamo negdje do 48. čini mi se. Evo i taj dokument je napokon nađen i objavljen u tom dana u broju Hrvatskog tjednika. Evo, našli smo dokument da je u jednom danu ubijeno 3000 hrvatskih vojnika, tako je navedeno i ime ubice, likvidatora, koje je vojska, koje je partizanska jedinica. Znači, polako nalazimo prave dokumente. Zato me stvarno boli, iskreno boli da se pojavljaju takve izjave hrvatskih političara. Ja se nadam da neće ponovno neko s politike naručiti neku novu povijest o Hrvatskom domovinskom ratu. Zato molim sve dragovoljce, sve HOS-ovce, sve i oni koji su bili u tom domovinskom ratu, ja sam bio u slovenskom i veteran sam slovenske vojske, da pišemo o tome, da nikome ne dozvoljavamo to ono istinu što se dešavala u domovinskom ratu, da se promeni na način kao što to radi Milanović, na kraju krajeva i Zdenković i drugi. Povijest mora biti onako kakva je bila u domovinskom ratu. Nemojmo dozvoliti političarima da oni kroje sada jednu novu povijest koju će opet morati neki povjesničari u nekoj budućnosti popravljati i ispravljati na pravu stranu. Gospodine Leljak, eto još dva pitanja. Jel vas iznenadila šutnja Plenkovića? Naime, on je na čelu stranke koju je osnovao dr. Franjo Tuđman, koji je zapravo zbog svojih istraživanja i cijelu svoju znanstvenu karijeru je posvetio rušenju mita o Jasenovcu, zbog toga je završio u Lepoglavi, a sada vrh HDZ-a šuti, ne smiju pistuti da se ne bi zamjerili Miloradu Pupovcu. Pa znate, sada su izbori, sada je mnogo tih slučajeva, a inače je ta politika sadašnjeg vodstva HDZ-a, pre svega Plenkovića i svih tega, nije pravilan odnos do sve povijesti. Mi smo očekivali, mi smo se nadali da će ta povijest ipak da progovori, da će ti mrtvi ljudi koji ležu u tim grobovima, koji nisu obeleženi, da ipak progovore, mrtav čovjek u grobu govori samo istinu. I tu mogućnost imamo. I vlast HDZ je to mogla napraviti. Mogli smo iskopiti sve te žrtve domovinskog rata, drugog svjetskog rata. Nek ti brojevi progovore i da jedan pot sa tom povijestom dođemo do nekog kraja. Ali nažalost, još uvijek u tom HDZ-u živi toj revolucionarni duh komunizma. Nekček teško razumijemo što ti Plenković to u sebi nikak ne može pobjediti. On još uvijek živi na tim idealima što ih je nekako pridobilo kroz život. I evo, zadnje pitanje za vas. Jedini tko se javio putem društvenih mreža koji je podržao istraživačke napore i vas i drugih istraživača Jasenovca je dr. Miroslav Škoro, zapravo njegov domovinski pokret.
I onda je usred ove pandemije, usred strašnog potresa u Zagrebu, glavna vijest na naslovnici Jutarnjeg lista, koji se vjerojatno nagodio s Plen Kim Unom, opet nekakvo parkiralište koje je, by the way, tvrtka vlasnik parkirališta tijekom potresa otvorila besplatno za sve. Opet je tu napad na doktora Škoru. Opet se događa da ga zapravo, da se recikliraju priče koje su otvorili neki novinari sa nekih portala koji imaju kosovsku prošlost iz Osijeka, a i debele arhive u Beogradu, debele dosije, pardon, u arhivima. Kako vi sad ne možete doći, a ja sam čuo da imate određene dosije određenih hrvatskih novinara o suradnji s bivšim službama, možete li mi nešto i o tome reći? Pa evo, sva ta kriza sa koronavirusom i ta moja priprema filma Djeca sa Kozaran, koje je trebao iznaći prije dana, nažalost, i sa tim projektom moram čekati, ali nadam se da će to stvarno biti uskoro, prođe sve ovo. Ja sam u Beogradu, kao što znate, u vojnom arhivu i arhivu Jugoslavije. U arhivu od Jugoslavije otvorena je građa koja je starija od 30 godina. Tu je posebna građa koju je čuvao Savez za zaštitu ustavnog poretka, kako se tada zvao u Beogradu. I u toj građi je zapisano sve. Od svega što je radio KOS, što je radila državna sigurnost, znači UDBA, svi su izveštaji i moram reći, za 89. i 90. godinu skoro smo već sve kupirali i sve se već nalazi kod mene. Sve to moramo analizirati i ja se nadam da ćemo biti prilike i tebe, Velimire, da sa tim dokumentima gostujem, da to pokažem. Vrlo rado, čim prođe, čim se otvore granice, da. Na kraju kraja i porazgovaram o pojedincima koji još uvijek govore i mislim su glavni u hrvatskom novinarstvu, a bili su dio neke mračne povijesti iz Jugoslavije. Ima li među njima i onih koji pišu protiv doktora Miroslava Škore, gospodine Leljak? Pa mislim da ih ima mnogo. Da ih ima mnogo, ali kao što rekao, ja rado ću doći kod vas u emisiju, razgovarat ćemo o tome, pokazat ćemo dokumentima i sve što radim, želim pokazati na način da objavimo dokumentar, pa to jedino vrijedi. Hvala vam lijepa, gospodine Leljak. Hvala lijepa. Držite se zdravo, pozdravite Janšu i vidimo se. I ja se nadam da evo kraja mjeseca ću biti gost u emisiju. Hoćete, poštovanje. Gospodine Đuroviću, pitao sam eto i Leljaka, naslovnica Jutarnjeg, zamislite, pola Zagreba srušeno, ovi se pripremaju na izbore da iskoriste priliku, MMF nam predviđa potpunu propast, turističke sezone ništa, ali glavno je napasti Miroslava Škoru i pomust krave u tijekom posjeta Osijeku. Plen Kim Un se ne da. Međutim, interesantno je ovo što kaže Leljak. Neki su bili, znate, i predsjednici novinarskog društva časti, zapravo društva časti u Hrvatskom novinarskom društvu, a radili su za službe bivše države. I sad Leljak ima papiriće, kako bi rekli Srbi, i dragi gledatelji, papirići će doći ovdje pa ćete vi vidjeti ko napada Škoru. Kosovi agenti i udbaški agenti, što vi kažete na to? Pa ja nemam te papiriće. Tako. Ima Leljak, ima će i Bujica. Ima Leljak i dobro da ima. U svakom slučaju, takva naslovnica je bila potpuno bez veze. Ne znam šta bi drugo rekao nego bez veze. Vidi se, postoje toliko ozbiljnih društvenih problema. Postoje oni koji obnašaju vlast. Mislim, mi se uvijek, kad je riječ o politici, mediji se fokusiraju na koga? Što je Škoro? Škoro nema, u ovom trenutku ne snosi odgovornost ni za gospodarsku krizu, ni za nezaposlenost, ni za mjere korone. Prema tome, treba se fokusirati na one koji ih izvršavaju, kako ih izvršavaju, jesmo li zadovoljni, vjerujemo li u njih ili želimo nešto drugo. Nije... Što vi mislite o njima? Vjerujete li vi njima? Ja njima ne vjerujem već odavno. Dobro. Niti im vjerujem što je rekao jedan moj susjed, što se mene tiče, ne bi im dao tri ovce da čuvaju. Kome ne bi dali tri ovce da čuvaju? Pa ovima o kojima ste me pitali da li im vjerujem. Aha. A dajte mi recite... A nažalost, povjerena im je država.
Povjerena im je država. Povjerena im je država i vidimo u kojem pravcu je vode. Još ostade Bugarska iza Hrvatske. Ukupno, jeli, kad je riječ o stupnju razvijenosti unutar Europske unije. Ne znam da vas podsjetim, ne znam jeste li vi možda primijetili, ne znam, predsjedamo li mi i dalje Vijećem Europe, što je bilo jako Europskim značajno. Vijećem. Europskim Vijećem. Ili smo predali tu tako važnu funkciju nekome drugom. To je ostalo u drugom planu, a na tome se trebala kreirati cijela kampanja. Sad je kreiraju na korona krizi. Što vi mislite o tome? Evo, tračevi se šire, 15.5. raspuštanje sabora, u kolovozu izbori. Da, pa gledano... Muzu krave po Osijeku, gledano, ne znam jesu snimali dronovima. Gledano s pozicije političkih interesa, posve bi logično i očekivano bilo od njih da u ovom trenutku kapitaliziraju ničim zaslužen rast rejtinga, kakav niti su imali, niti će imati za 2 mjeseca. Ono što se ja pitam, da bi ti raspustio sabor, moraš ga raspustiti većinom zastupnika. Koja budala će osim zastupnika HDZ-a dići ruku za raspuštanje sabora? Dići SDP? Pa onda zaista zaslužuju to što će im se dogoditi na tim izborima ako su toliko retardirani da dignu ruku u ovom trenutku za raspuštanje sabora. Drugo, će li njihovi koalicijski partneri dići možda ruku za raspuštanje? Ili ova skupina Bandićevi zastupnika koji više nikad neće ući. Pričamo, evo, ovo je Sauha. Hoće li Sauha glasno da raspuštanje? Ili ruka ili Remetinec. Da, ali kad pričamo o dizanju, pa i ruku, nekome se diže i kosa na glavi kad imaš vjetar u kosi. Bilo da si u Jasenovcu i zoveš se Pupi, ili si u Osijeku i zove se Pleki Mun, ali ti tvoji tepaju da si institucija. Briljantan um, čak institut, dr. Andrija Plenković. Pogledajmo prilog znakovitog naziva Vjetar u kosi. Sanjaš putovanja i vjetar u kosi, u tebi divlja glazba, ritam koji nosi, u meni svira blues. Moj doktore, s vama neću pričati o vjetru u kosi, to bi mogao recimo Stanković. Da, recimo. Da. Ali... prije, da ne ispade danas da sam provokativan samo prema njima, a gdje se vi Škorini to šišate? Pazite, dođe mi Peternel ošišan, dođe mi Vinar Grabovac ošišan. Neki dan vidim Miljenka Čurića kratko ošišan. Vidio sam i drugog člana predsjedništva, Marija Radića, ošišan slično ko vi. Gdje se vi to šišate? Mislim, vi ste uredni dečki, niste ovako obrasli ko Plenki Moon ili Pupi, ali mislim, ovo su vojničke frizure, a ovo su frizure neke druge vojske. Mi strogo se držimo mjera stožera, naravno, pa se šišamo negdje. Šišate se. Šišamo se negdje, da. Dobro, ok. Međutim, malo i kroz šalu, ali pitaću vas sad za komentar izjave Milorada Pupovca, koji je za RTL televiziju rekao, citiram, da ova vlada radi dobar posao i da ga triumvirat podsjeća na onaj vladajući triumvirat iz vremena kada je sve i počelo. To je triumvirat Sanader, Šeks, Mesić. Zapravo on je dao pohvale aktualnoj vlasti i usporedio je Jandrokovića, Plenkovića i Milanovića sa Šeksom, Sanaderom i Mesićem. To je vrijeme progona Gotovine, vrijeme progona Branimira Glavaša, vrijeme hajke na Merčepa, na domovinski rat, da ne nabrajam sad dalje. Što nam govori ta usporedba? Milorad Pupovac je stari, iskusni, uhodani etnobiznismen koji zapravo sve svoje političke poteze i svoje projekcije temelji na procjenama uspjeha tog etnobiznisa. I dakle, onaj koga on hvali, od njega on zapravo privrijeđuje na ovaj ili na onaj način. Evo. Ili ima određene bonitete. Dobro, ali to je problem Hrvatske, to nije problem Milorada Pupovca. Ovdje on je danas dio vladajuće koalicije, dakle, to je vrlo važno naglasiti. Dakle, on snosi odgovornost za sve postupke. On je dio vladajuće koalicije. Mislim da je važno stalno naglašavati
Inače mi je padalo na pamet više puta tijekom mandata ove nestabilne, nevjerodostojne vlade u ove 4 godine, da zapravo oni nikada nisu potpisali koalicijski ugovor. Dakle, od početka, sve sad je već 3,5 godine, govore HDZ i koalicijski partneri. Partneri su se lagano mijenjali, ali ugovora nikada nije bilo na papiru da bi vidjeli tko su partneri, kakvi su politički ciljevi, kakve su programske odrednice. Dakle, tako i to partnerstvo s Pupovcem koji je navodno njime zadovoljan. Što su oni zapravo kao partneri dogovorili, koje su ciljeve želi realizirati i što su ostvarili? U biti oni rade, možda nisu stavili na papir, ali rade. Recimo, sad će biti komemoracija u Borovu selu. Nismo baš vidjeli da je mauzolej Šoškočaninu uklonjen, iako je Stiv Culej to tražio kao član vladajuće većine. Međutim, Pupi je jači od Culeja tamo. Ali dio političke kulture je uspostaviti, napraviti koalicijski ugovor. Pa potpisati ugovor i staviti na list papira kad sklapaš koaliciju. Pa mislim, kad sklapaš bilo kakav ugovor, dvoje ljudi, pa napišu na papir oko čega su se dogovorili i to potpišu. A mi imamo jednu široku kao koaliciju koja kao vlada ove 3,5 godine i niti znamo oko čega su se okupili, niti šta su dogovorili, ni koji su ciljeve postavili, ni što su izvršili. Mislim, imamo jedan, to je dio i političke kulture većine europskih država da se koalicije definiraju. I to je uredno tako prošlo sve ove 4 godine i oni su svi zajedno zadovoljni i pripremaju se za nastavak te suradnje, te plodne. Vrlo ste ružno spomenuli, kako ste rekli, da šta će biti SDP-ovci ako dignu ruku za raspuštanje? Zaboravio sam, bio to trenutak da. Inspiracije, ali šta će zaista biti, će ispast ovce za šišanje. Da, ali šta će biti HDZ-ovci, Miro Kovač, Toni Kliman, ne znam, Stiv Culej, Vaso Brkić, mogu nabrati do preksutra. Kako će oni sa svojim rukicama, hoće oni opet sad podržavati Plenki Muna i olakšati mu ovaj posao? Hoće. Hoće? Ja mislim da hoće. Oni će biti otpisani što se tiče visoke politike. Oni su već otpisani. A bit će upisani negdje na nekoj nižoj razini kako to već ide. Jeli, ili opet prevareni. Sad je doli, pa da, Atko doli u nekom sljedećem krugu, možda opet gori ustaje. Važno je ostati u tom vlaku, baš ne ispas kroz iz njega. Znamo kako to ide u HDZ-u. Jel? To je kao u Partizanima i u HDZ-u, jeli, kad jedan padne, trojica skoče da uhvate njegovu pušku i nastave bitku. Tako oni na fotelje skaču. Tako oni skaču na fotelje. Odlični ste mi, Đuroviću, publika će biti zadovoljna. Ajmo sad vidjeti, molim reži, ovaj 4. prilog kad mi je dao šlagvort. Dragi gledatelji, pazite sad. Vidjeli smo druga Bauka. Pošteno čovjek kaže nema elektronskog i dopisnog glasovanja zbog toga jer bi time dijaspora, kako citiramo Bauka, imala preveliki utjecaj na izbore u Hrvatskoj. I što se jučer dogodi u Osijeku? Tu njegovu izjavu podrži njegov najbriljantniji um, znanstveni institut dr. Andrija Plenković. SDP neće podržati izmjene Ustava koje bi išlo na elektronsko i dopisno glasovanje iz vrlo jednostavnog razloga. Smatramo da bi na taj način dramatično se promijenio i povećao utjecaj dijaspore na rezultat izbora u Hrvatskoj. Pa ja mislim da za takvu fazu iskoraka treba puno dulje vremena nego što ga sada realno imamo. Ono što je Bauk rekao bez dlake na jeziku, kao neformalni glasnogovornik takozvane velike koalicije, Plenković je rekao briselsko-diplomatskim meta-jezikom. Što vi kažete? Pa mislim da je šteta i mislim, izjava Asena Bauka je sramotna zato što mi imamo i novu dijasporu. Osim one dijaspore iz nakon drugog svjetskog rata, dijaspore 70. godina, mi imamo ovu sada novu dijasporu 2013. do danas. To je gotovo 100.000 ljudi. Zar on zaista toliko podcjenjuje te ljude i misli da su to samo glasači jedne stranke, mislim. Ja ne mogu vjerovati uopće da li taj čovjek razmišlja. Razmišlja li on od tih naših 100.000 ljudi koji danas rade i više, ili 100 ili više u Austriji, Njemačkoj, Irskoj, koji su odveli svoje obitelji sada
i kojima je teško zapravo, a da ne kažemo kontekst ove sada korona krize gdje su poduzete nevjerojatno drastične mjere i potezi radikalno bez jasne upitnog političkog legitimiteta tih tijela, a nećeš, pripremaš se za izbore koje misliš provesti praktički u poluvremenu očekivanog nastavka te korona krize, i zašto ne bi ljudima omogućio da u miru i sigurno zapravo preko sustava primjerice građana odglasuju na parlamentarnim izborima. A možda zato jer bi... To je nevjerojatno. A tražiš distance, tražiš, pozivaš ne znam što od ljudi, plašiš javnost mjesecima, ali ne želiš im omogućiti da u miru svog doma i sa te takozvane sigurne distance glasuju na izborima i da ne moraju stajati u redovima pred biračkim, prat ruke i slično. I nositi maske. Nositi maske i slično. Zašto? Zašto idu na izbore u poluvremenu? Zašto ne? Idu na izbore u poluvremenu, sad će oni biti ti koji će kršiti pravila iako će ih promijeniti. Da. Pa zamislite li to? U crkvu nismo smjeli za Uskrs, ali oni su mogli na komemoraciju Jasenovcu, koje nije bilo ni u Auschwitzu, jer su Njemci poštivali mjere. Tako je. I svi su se uredno tamo naredali i sad će ubrzano ove mjere usporavati. Ne bi oni to radili, dakle, da nije priprema za te izbore, ovo sada ubrzavati, zato što su svjesni toga da na jesen stiže jedna teška, duboka recesija u kojoj će biti spašavaj se tko može, u kojoj će njima tono tre, u kojoj će se narod zapravo i svi građani koji uopće toga nisu svjesni zapravo suočiti s realnošću kako korona krize, tako i svih ovih mjera koje su poduzete u ova dva mjeseca. Pitaću vas nešto o profiterstvu u vrijeme korone. Slijedi prilog stožerokracija. Svi se sjećate onih maski koje iz Pule su htjeli onako potajice praktički nabaviti od firme koja je registrirana u 11. mjesecu prošle godine, pa je onda došao neki šejk koji je dao donaciju. Međuvremeno je ta firma ipak napravila neki posao, a pitanje, i to vrlo nezgodno, stožernicima postavila je upravo novinarka Bujice, nakon čega joj je Capak prijetio da više pitati ništa neće. Podsjetimo se što je radila Bujica, dragi gledatelji. Dakle, tvrtka iz Pule koja je registrirana prije 3 mjeseca, 2,5 miliona zaštitnih maski, i zašto su toliko skupo plaćene? Ministarstvo zdravstva nije uključeno u nabavku zaštitne opreme. Mi se u ovom trenutku bavimo reorganizacijom zdravstvenog sustava, ali jesmo jasno artikulirali potrebu za nabavku nabavkom zaštitne opreme. Išli smo osigurati vrlo munjevito odgovarajući broj maskica. Reci, pozdravite urednike i recite da je pozdravio dr. Capak i da nikad više neće dobiti dr. Capak. Hvala lijepo. Vi ste položili Hipokratovu zakletvu. Da, naravno. Jel nedopustivo zloupotrebljavati neku krizu, pa je ovako strašnu, kako bi se omogućilo nekima da se na toj krizi obogate? Kako biste eto to procijenili? Ba, mislim, gledajte, to je pitanje temeljnih etičkih normi. Ne trebamo zato Hipokratova zakletva. Mislim, ja ovome konkretno stvarno ne znam. Nisam u tijeku, ali naravno da je svako manipuliranje, krađa i slično nedopustivo. Nije ovdje riječ samo o krađi, nego o mogućem profiterstvu, ali dobro. Profiterstvo... Povezani su svi. Da. Svi iz te firme povezani su s HDZ-om. Da. Da. Dobro, mi smo prvi to pitali. Ali ovo što je Capak uopće, ovaj način komunikacije zaista nije u redu. To nije lijepo tako s ljudima komunicirati. Mislim, ja inače, za razliku od mainstreama, nemam previsoko mišljenje ni o tom stožeru, ni o tim mjerama. Zašto? Ni o tom tijeku tih događaja kako su se odvijali. Dakle, nisam ovoga tu impresioniran time. Pa cijeli niz razloga, tu bi nas sigurno trebala cijela emisija umjesto 2 minute, ali ono bazično. Prvo, dakle, koronavirus je respiratorna viroza. Dakle, jedna od nizu respiratornih virusa. Znamo o koroni, je li, 70-ih, 80-ih godina iz udžbenika. Ovo je jedan novi podtip, mutirani, drukčiji, opasniji. To je sve stoji, sve okej. Okay. Znači, mjere se moraju poduzeti.
Te mjere su različite od države do države, ovisno kakva je politika. Ali ono što se meni, vidjeli smo ukupan rezultat saldo, danas 2200 oboljelih, je li ne znam, 60-ak ukupno umrlih u Republici Hrvatskoj, ok. Ali pogledajte vi na ulicama, da li je to imalo prvo što me zapravo najviše u tom cijelom njihovom modelu, to je ova atmosfera straha. Zašto su oni ljudima nabijali u kosti tu atmosferu straha? Čemu? Zašto treba ljude strašiti? Da, sve mjere, socijalna distanca, dijelom ograničenja, ali zašto si ljudima nabio strah u kosti? Zašto radi cirkus u onoj garaži, u onoj nekakvoj garaži sa probranim novinarom, sa zaštitnim staklom? To su parade. Šatori ispred KB Dubrava koja stoji prazna. U areni. Dakle, su metode sustavnog zastrašivanja ljudi. To sustavno zastrašivanje, stvaranje straha kod ljudi, to je idealan poligon za manipuliranje ljudima. Jedan put si ih dobro prestrašio i kad si ih homogenizirao takve prestrašene, počinješ njima manipulirati. Čime ih plašiš? Plašiš ih nepoznatim neprijateljem. U ovom slučaju je to koronavirus. U nekim drugim slučajima, u nekim drugim vremenima su bili neki drugi nepoznati neprijatelji. Ali sistem je isti, sve su ostalo nijansa. Dakle, mi smo zapravo i na temelju tog straha, izazivanja straha kod ljudi, oni se pojavljaju kao spasitelji koji su spasili narod i njima raste rejting. Mislim, prvo ljudi radi svoj posao, svako od nas radi svoj posao, ja operiram, onaj capak tamo sjedi u Zavodu za javno zdravstvo, mislim, radi kao epidemiolog, ministar radi, svi mi radimo svoj posao i zato primamo normalnu plaću. Ali stvarati atmosferu straha i iz toga onda glumiti nekakve spasitelje u suradnji sa medijima, dakle, ovakva medijska kampanja u Republici Hrvatskoj nije nikada viđena ni oko jedne teme. Mi ovakav oblik kampanje, s njime se nismo nikad susreli. Ja ga se u Republici Hrvatskoj od 90 danas ne sjećam. Dakle, takvu kampanju i konačno iz toga profitirati sad i što brzo poentirati na izborima. Što je to? Možda to i odbito glavu. Pazite, baza HDZ-a je Dalmacija. Izbori ako budu tamo 5. srpnja, recimo, pa zamislite sad naše drage Dalmatince kad skuže prvoga da im nisu baš došli turisti onako kako su mislili da će doći. Može li se sve to, ta atmosfera straha o kojoj ste govorili, odbit stožernicima s Plenkovićem na čelu o glavu? Gledajte, ona se od nas odbija vrlo brzo. Čije gospodarstvo je krenulo, već se počinu osjećati kumulativni učinci. Mislim, tvrtke nisu radile, nije se stvarala nova vrijednost. Zdravstveni sustav se suočio sa 2 mjeseca iščekivanja. Mislim, ko broji žrtve koje su se nakupile zbog toga što mi 2 mjeseca kao zdravstvo smo bili, jeli, stand-by praktički. A da ne govorimo o turizam, naravno, turizam dolazi na naplatu ove godine i cijela ta politika oko turizma. Ali nije samo turizam, proizvodnja, poljoprivreda. Pa to su, nas čeka recesija sa padom BDP-a težim puno nego 2008. godine. To je pred vratima. Oni su svjesni toga. I ovo je taj intermeco koji će oni probati iskoristiti. Ljudi su izmanipulirali, prestrašili, pojavili se kao spasitelji, sebi napucali rejting i sad brže bolje to iš kapitalizirati. Sad ili nikad, ali u njihovom kontekstu. Dobro, to ćemo vidjeti. Ja ću evo prije reklama pozvati naše gledatelje da se pridržavaju mjera koje su propisane, a isto tako imamo tradiciju u Bujici izgovarati pozitivne stvari. Hrvatska, čini mi se, 1287 izlječenih, svijet 986.350 prema podacima od prije sat vremena. Idemo na reklame. Budimo odgovorni. Poštujmo pravilo udaljenosti od 2 metra. Zaštitimo sebe i druge. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji.
stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Atilija, pouzdana tvrtka, izvodi građevinske radove, vode i grijanja, klimatizaciju i ventilaciju, suhu gradnju i soboslitarske radove, keramiku i parket, adaptacije stanova i unutarnja uređenja. Atilija uređuje za vas. Natrag smo u Bujici, gost je dr. Đurović. Zamislite, evo, počeli smo emisiju s Milanovićem, možda i da završimo tako. Čujem da mu je danas pisao poljski premijer, ali on je iz Pravo i Pravda, gospodin Duda, poziva dvije države na suradnju, nije mu pisao kao Milanović iz SDP-a, nego kao predsjedniku Hrvatske. Čovjek možda nije baš najbolje informiran. Baš danas Milanović, eto, nastavlja svoj niz briljantnih poteza, pa je tako primio autore gej slikovnice usred, eto, ima li važnijih stvari u Hrvatskoj od toga u ovom današnjem trenutku da neko primi autore gej slikovnice? Ja mislim da ima. Milanović ne misli. A evo, ne misli. Ploča HOS-a baciti negdje, da. Listati gej slikovnicu. Da. Šta je sljedeće, Zoki? Šta je sljedeće, Zoki? Bumo vidjeli. Da. Ajde da se sad ne šalimo. Gospodine Đuroviću, koja je alternativa? Gdje je alternativa? Gdje je alternativa Bauku, Plenkoviću, Milanoviću i takvima? Vidjeli smo na predsjedničkim izborima, hrvatski narod je prepoznao Miroslava Škoro kao alternativu i naš je posao, naš zajednički poduhvat za parlamentarne izbore je da to zaista tako i odradimo. Da to odradimo kao jedna skupina ljudi, domoljuba, ljudi koji vole Hrvatsku, muškaraca i žena, odnosno žena i muškaraca, iz cijele Hrvatske, ono najbolje što možemo skupiti, a što nije umreženo, promreženo i umočeno sa i oko HDZ-a. To je zapravo, to je to i mi to moramo pokušati ponuditi na čelu sa Škorom, za kojeg ja čvrsto vjerujem da može biti sljedeći hrvatski predsjednik vlade. Hoće li vas... Hrvatski predsjednik vlade. Hoće li vam planovi njihovi o mogućoj velikoj koaliciji osujetiti u tome? To je moguća opcija. Neka to učine. To će biti prvi, zadnji, jedini ciklus u kojem će to učiniti. Gospodine moguće. To je moguće. I neka to učine. Ako su spremni, neka učine. Ali to Hrvatska nije Njemačka, kao što Hrvatska u slučaju korone nije Italija, tako Hrvatska u slučaju jednog takvog projekta nije Njemačka. To bi bio prvi i zadnji put i nakon toga zaista bi bilo doviđenja. Pa eto, ako hoćemo da vratimo ljude iz Irske, iz Australije, Kanade i svih drugih kontinenta i država svijeta, poslušajte ovakve ljude. Dajte kamera još jedan put. Ovo je bio moj stari prijatelj Đurović. Upoznali smo se u mladeži HSP-a. Kao student je bio HOS-ovac, bio je saborski zastupnik koji se nije prodao, kirurg, liječnik, vojni liječnik. Ima Hrvatska ljude, samo ih treba okupiti. Izgleda je to Škoro uspio napraviti. Ja se nadam, vjerujem u to. Na kraju, eto, najavit ćemo i novi broj Hrvatskog tjednika. Naravno, bave se vrlo zanimljivim stvarima. Između ostaloga, režija, evo, neka pusti telop. Vidimo, imaju veliki intervju s majkom Jean Michela, našeg heroja iz Vukovara. Imamo isto tako i dokaze o kojima je govorio Leljak, dokaze velikih prijevara i manipulacija vezanih uz jasenovački mit, dokumente koji otkrivaju kako su Hrvati ubijani u Jasenovcu nakon svibnja 45. godine, još mnogo, mnogo toga možete pročitati od sutra na svim kioscima u novom broju Marijačićevog Hrvatskog tjednika. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama, doktore Đuroviću. Zvaćemo vas ponovo vrlo brzo. U svakom slučaju, eto, ljudi će ići i na komemoraciju Borovo selo
ići će i na obilježavanje Bljeska u Okučanima. Kako će branitelji reagirati na pojedince iz državnog vrha, vidjet ćete, jer će to sigurno zabilježiti kamere Bujice u jednoj od sljedećih emisija. A do tad, doviđenja.